Vidio sam kako odlazi, vidio sam kako odlazi, nisam ga više mogao stići, ulazim u katedralu i povikao sam, pa to je to, sad ćemo se onda mjenčati! Pilicu i drži gornju usnu, male, preko donje, ukazuje na svu sreću njegovog djetinjstva. Ali i na onu dozu zabrinutosti u trenutku kada su krenule 70. i kada su se stvari počele odvijati na jedan sasvim drugačiji način.